Dragi moji, pozdrav svima. Nadam se da uživate u ovom lijepom nedjeljnom popodnevu. Nakon favorita odlučila sam na preporuku prijateljice da snimim What's in my bag video. Naravno, pričat ću o torbama koje nosim za fakultet kada negdje idem, kada putujem, kada mi treba malo više stvari. Ove male torbice koje ja nosim većinom, stvari koje nosim u njima nisu vrijedne spomena, s obzirom da ne nosim ni novčanik. Unutra u biti stavim novce, mobitel, možda ruž i to je to, tako da to nije vrijedno spomena. Pa sam odlučila da će to biti najveća torba koju ja imam. Ne morate se bojati jer sam ovo proljeće očistila svoje torbe, tako da neće biti unutra stvari koje su stare, koje... Znam da u ženskoj torbi se nalazi svašta, tako da nemate straha. Torba o kojoj ću pričati je moja ogromna rozo sivo crna torba iz Orsea. Naravno, ovu torbu ne nosim po zimi iz razloga što u zimi nosim više tamnije stvari i ova torba mi ne paše uz ništa. Kada dođe proljeće i ljeto nosim ovu torbu, tako da to bude jasno. Krenut ću od stvari koje se nalaze u pretincima sa strane, pa ću nakon toga krenuti u samu unutrašnjost torbe. Prva i najbitnija stvar, bez koje definitivno ne idem nigdje, je moj najdraži mobitel. Evo ga. Zatim, nakon mobitela, tu su sporedne najbitnije stvari, a to je jedan ruž, stoji. To je naravno još jedan ruž, dvije olovke za usta. Zatim ovdje se nalaze također balzami za usne, moj Carmex i moj neizostavni melem. Zatim, nakon toga, super, nakon toga ovdje imamo čepiće za uši, jer nikad se ne zna. Gumica za kosu, bez koje ne idem nigdje. Ali u zadnje vrijeme baš i ne vežem kosu, ali da se nađe. Zatim, ovdje imamo tabletice. Imamo brufen granule protiv bolova. Ove tablete nosim iz razloga što imam česte glavobolje i često me zna boliti glava, tako da ne misle da sam neki narkoman ili nešto slično. Još jedan ruž, toga nikad nije dosta. Zatim, s obzirom da na faks nosim ove malo veće torbe, dvije olovke kemijske za pisanje ispita. Više volim kad ih ne moram nositi, ali nema veze. Maramice. Mislim da ću početi kad ne stavljam stvari na krevet, s obzirom da više nema mjesta ovdje. Flasteri. Snjeguljica, trnoružica i pepeljuga. Moje mišljenje je kada se ozlijedim i kada već imam ozljedu na ruci, da barem to lijepo i zabavno izgleda. Po tom pitanju sam pravo dijete. Dalje imamo kremu za ruke. Evo ga. Dobro. Sljedeće šta nosim je moj novčanik. Otvarat ga nećemo. Ovaj novčanik kupila sam prije 2 godine u Londonu i ovo je definitivno moj najdraži novčanik. Imam još dva, jedan je bordo crven, drugi je onako više neki orientalni uzorci koji sam dobila iz Dubaja od svojih roditelja i jako mi je drag. Ali ga ne nosim jer nema puno pretinaca unutra, a imam kartice zdravstvene, iksice i slično. Tako da ovaj mi je odličan. Bordo crveni nosim više zimi, trenutno mi ne ide uz ovu torbu, tako da ništa od toga. Naravno, slušalice.
Zatim lak za nokte, bio je u favoritima. Njega nosim isto za ne daj Bože. Nakon toga imamo parfem, također je bio u mjesečnim favoritima. Nakon toga imam svoje malo ogledalo koje je već palo toliko puta. Toliko puta sam ga popravljala. Uglavnom, ovo ogledalo je u raspadu. Moram imati ogledalo, a ovo mi je najdraže jer sam ga dobila od najbolje prijateljice iz Istanbula, tako da bez toga nigdje. Zatim dalje imamo moje naočalice koje su isto u favoritima, a ovo im je ova tokica koja mi je fenomenalna usput. I mislim da predzadnja stvar, moje naočale, također u favoritima, obožavam. I zadnju stvar koju imam ovdje je veliki remen na torbi, koji isto tako bez njega ne idem nigdje. Ova torba je sama po sebi vrlo, vrlo velika i jednostavno neki puta je ne volim nositi po rukama. Ove ručke jesu malo duže, ali opet nisu dovoljno duge da je na brzinu stavim na rame i da je nosim, tako da neki puta mi zna smetati. Dragi moji, ovo je sve što ja svakodnevno nosim u svojoj torbi. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako je, naravno, pretplatite se na moj kanal. Bilo bi lijepo od vas i da komentirate. Možete mi dati, ako vi želite neku temu da pričam o njoj ili da je obradim sljedeći puta, preporuke naravno uvijek su dobrodošle, a vama želim da se odmorite ovaj ostatak vikenda. A mi se čujemo i vidimo. Ćao!